Ja sam Jero Vojaki. Provešćemo vas kroz Riječnik splitskog slenga. Počet ćemo s prvim slova abecede, Ž. Nije nego A. Prva riječ u našem riječniku je A. Ili kratica od šta, što znači što. A je šta bez št. U izgovoru te riječi dolazi do male kombinacije sa slovom N. Riječ ne zvuči A, nego Iduća riječ je AE. A? Ona se koristi u kombinaciji slova A i E u upitnim pitanjima. Ta se riječ koristi u zamjenu za riječi ozbiljno, stvarno ili Nemoj zabaviti. aj. Sljedeća riječ bi bila riječ ajde. Ajde se nikad ne koristi samostalno. Naime, često se kombinira s drugim riječima. Ajde! Moja profesorica iz engleskog je govorila ajde mali lovi zmije. Je. Ajde dolazi od hrvatske riječi hajde, kreni, idi. Doći, pristići. Ne može ali. Ne može, zajebaj. Sljedeća, četvrta riječ koju ćemo vas danas naučiti je ajme. Koja se također vrlo rijetko koristi samostalno. Kombinira se s riječima majko, meni, tebi, sebi, ajme sebi. njemu, nama, njima. Budale. Ajme budale. Uz česti nastavak kad ga uvat. Kad ih vidim, kad ih vidiš, kad ih vidimo. I tako dalje. Joj. Ili jao. Amo dalje. I tako smo došli do zadnje riječi slova A. Asti. Asti se može koristiti uz neke brojeve. 100. Asti, 200. Asti je još jedna od onih riječi koja se vrlo rijetko koristi sama. Može se koristiti uz neku imenicu. Asti budale. Ali budala imenicu. Imeni hrvatski 4. Asti dolazi iz grčke riječi astus, što znači joj. Asti dolazi iz latinske riječi astus, što znači stablo. Nije stablo. Nego svinja. Razgovor dvaju prijatelja iz Splita može izgledati točno ovako. Brate. To bi u prijevodu značilo izbija na kavisnju. Jesam. Kako je bil? Predobar kraj. Ozbiljno. To bi bilo sve za danas. Vidit ćemo se drugi put. Sa slovom B.